Kao što sam i malo prije najavio, vidjeli ste prilog koji je išao u našim vijestima na dan za dan općine Sukošana. S nama u studiju je Ante Martinac, načelnik općine Sukošan. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ili dobar dan već. Dobar dan ili dobro jutro vama i svim gledateljicama i gledateljima Djedore televizije. Hvala vam lijepa. Prvo čestitke. Znači, za dan općine 30. obljetnicu osnivanja općine i dan obrane, znači Sukošana i Debeljaka. Jel? Tako je, upravo tako. Prvo čestitke, a kako je stvarana općina? Da, kao što je i poznato, dakle, još te ratne 93. godine je došlo do novog načina ustroja, ustroja lokalne samouprave. Dakle, gotovo tijeku ratnih vremena i naravno da je, ne možemo zaboraviti sami početak ustroja, trebalo je sve to ustrojiti. Dakle, 93. godine još na prvim izborima je, to će se uvijek znati da je prvi načelnik izabran gospodin Šime Rozgoznica, prvi predsjednik vijeća gospodin Marijan Banić iz Gorice i naš Bepo, Josip Bepo Krešan kao zamjenik. Tako da je taj dio koji se uspio napraviti u tim teškim ratnim vremenima je u samom ustroju bio težak. Da. Čak se počelo i nešto odmah raditi na vodoopskrbi Sukošan, tada nije praktički niti imao na kapaljku ima vode, pa kad se, sjećam se kad su kad je uspio tadašnji prvi saziv općinskog vijeća, kad se uspio dobiti sredstva od strane Hrvatskih voda za spojni cjevovod, regionalni cjevovod, pruga, dole magistrala, bili smo svi sretni. Da, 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 to vjerujem. Znači, općina je stvarana u ratnim, u teškim uvjetima. Tako je. A ovo, kao što ste i rekli, dan obrane, on je uopće poznato. I zapisano je, bit će zapisano trajnim slovima, gdje je tada i poginula jedna žrtva civilna, naša iz Debeljaka, tako da uz hrabru, dakle, taj pokušaj prodora srbočetničke vojske je spriječen od strane naših mještana hrabrih i naravno uz pomoć Hrvatske vojske. Jasno. Zapravo zbora Narodne garde još uvijek tada, jer hrvatski vojnici smo postali tek kasnije. Ja se šalim. Što se tiče vašeg govora, u općini spomenuli ste ravnomjerno, znači kvalitetu života zapravo. Ravnomjerno pokušavate uspostaviti u svim naseljima općine, i u Sukošanu, i Debeljaku, i u Gorici, i u Glavici. Da, o tome smo mi na početku našeg mandata, dakle, evo, ja sam ovdje gotovo od 97. godine sa jednim malim kraćim prekidom, ali eto i zajedno sa predsjednikom općinskog vijeća gospodinom Dravićan, na samom početku kada smo govorili to, puno njih nije vjerovalo, znate. Da. U Debeljaku nije bilo vode, u Gorici nije bilo vode, u Glavici, i znate, kad razgovarate, ono kaže, ma nećemo mi nikad dobiti vode. Da, da, da. Došlo je to, trebalo je to puno rada, puno pripreme, puno dokumentacije, ali to je u biti smisao naše politike. Ne možete imati u Sukošanu vodu u drugim naseljima. Ne možete u Sukošanu imati dječji vrtić, a u Debeljaku i Gorici. Ne, upravo u tom smjeru i radimo. Isto tako, po pitanju kompletne komunalne infrastrukture, nastojimo da ravnomjerno sva mjesta imaju isti standard. Da. Dovršena je vodovodizacija na području cijele općine, gotovo. Tako je. Dakle, već dugi niz godina riješili smo, hvala Bogu, i Debeljak, i Goricu, i Glavicu, i zaseoke Vrljica i Golešu, a konstantno svake godine radimo na rekonstrukciji vodovodne mreže. Sukošan je trenutno još uvijek najviše pod najvećim pritiskom i mi kroz ovaj dio sustava odvodnje nastojimo rekonstruirati usput i vodoopskrbnu mrežu. Da. Spomenimo je da je potpisan baš neki dan ugovor, znači, općine Bibinje, općine Sukošan na aglomeraciji, 400-tinjak novih priključaka, čini mi se. Tako je, to je onako ispala jedna lijepa čestitka pred 30. obljetnicu. Pripremali smo taj projekt već dugi niz godina. Dakle, s ovime nije cijela priča gotova. No, bitno je da priča ne staje, da idemo dalje. Dakle, 12,2 miliona eura za oba naselja će biti nastavak. Imamo, dakle, najmanje godinu i pol dana raditi. A u međuvremenu radimo na ishođenju lokacijske dozvole za novi uređaj kako bi i dodatnih još 20, možda 25 miliona eura mogli na vrijeme povući iz fondova Europske unije. Bravo, lijepo. Jedna od meni
osobno najdražih stvari je prošlogodišnje brojke koje je ministar Erlić istaknuo baš na ovoj vašoj sjednici. 44 naknade za novorođenčad. Lijepo čuti. Je. Mi smo i po zadnjem popisu stanovništva smo u malom trendu, dakle u laganom porastu. Mislim da smo drugi ili treći u županiji. Tako da nastojimo kroz sve naše mjere privući, pa i ne samo domaće da ostane tu, nego i čak druge. Počeli smo dobivati i čak neke ponude za kako bi ljudi došli ovdje neki živjeti, a odnosi se im baš na deficitarna zanimanja, recimo liječnika koji su spremni doći ovdje sa svojim obiteljima. Ovako, a novinara treba u Sukošanu, znam da je to da je lijep i ugodan život. Sukošan je, ajde ja ću reći, bio uvijek malo drugačiji od okolnih mjesta, on je bio uvijek nekako ugostiteljsko-turistički centar. Koliki broj vi ugostiteljskih objekata imate? Znam da ih je bila velika brojka, nekoliko desetaka. I koji, masu od njih koji rade tijekom cijele godine. Tako je, ma gotovo svi rade tijekom cijele godine. Ne smo na neki način, nego zaista smo gastrodestinacija. Imamo jako vrlo kvalitetnu gastronomsku ponudu. A i sada se počelo polako, nadam se da će krenuti i ovaj dio zaleđa sa putem kako se posluživala hrana i od strane ovih naših OPG-ovaca novih. Ima tako nekih naznaka. Vjerujemo da ćete i vi kroz ovako jedno svoje emisije od jutarnjih sati moći ugostiti. OPG-ovce uvijek primamo. To je kako opstati na rodnoj grudi, ja kažem. Održivi razvoj, znači da ljudi uvide da mogu živjeti od svojih vrijednih ruku i od poljoprivrede i ostati u svom mjestu ili odgajati djecu tamo. Evo, vidimo da gradite i vrtiće. Napravljen je vrtić sad novi. Da, novi vrtić u Sukošanu. Da. Koji je rađen, dakle, dijelom iz naših sredstava, dijelom iz sredstava putem Agencije za plaćanje u poljoprivredi. I zadržali smo i stari dječji vrtić. Dakle, bilo je u početku govora, radimo novi da bi možda ovaj prodali. Da, mi smo odmah isključili, rekao, nema šanse da možemo išta prodati, možemo samo napraviti još koji. Tako da, tim putem smo, na isti način smo izgradili dječji vrtić u Gorici. Zbog malog kapaciteta sada smo isto nominirali projekt je odobren, već je izabran izvođač na proširenju dječjeg vrtića, a za Debeljak radimo projektnu dokumentaciju. Do kraja godine očekujemo građevinsku dozvolu. Isto će biti spreman projekt za izgradnju novog vrtića u Debeljaku za 3 odgojne skupine. Bravo. Vjerujem da je i dječje igralište napravljeno u Sukošanu. Dječje igralište smo biti u svim naseljima nastojimo raditi. Dakle, taj dio što se tiče sporta i rekreacije maksimalno održavamo i radili smo čak i 5 vidikovaca, sve to vezano u sport i rekreaciju. Jasno, točno tako. Staza znači do kojih se dolazi do tih vidikovaca koji su interesantni. Asfaltirane su i ceste i pristupni putovi u svim naseljima. To je gotovo da i nemamo više nekih potreba. Naravno, tamo gdje nije još gotova komunalna infrastruktura, tamo nije. Ali nastojimo zadovoljiti te potrebe koliko god je moguće, tako i sa ovih nogostupima. Naravno, sada je još jedan od većih problema ostao, to je rekonstrukcija državne ceste i odvodnja i nogostup na tom dijelu. I taj dugi niz godina smo dosta čekali da bi bila dokumentacija gotova. Evo, građevinska dozvola je samo što nije napisana i Hrvatske ceste mogu raspisati natječaj i za taj dio. Što se tiče ovog našeg, mi smo morska županija, ipak obnovljena je i riva, a i kreću Makarska, ja mislim da se mala Makarska, taj dio Sukošana da se zove, kreću znači i radovi tamo uskoro. Da, mi smo gotovo konzumirali cijeli dio ovog dijela, jednog dijela urbanističkog plana, dijela obale sa obnovljenom rivom i uređenim sada šetnicama. Jednom dijelu smo iz našeg proračuna sami financirali, uz drugog dijela sada putem Županijske lučke uprave i nadležnog ministarstva mora, prometa i infrastrukture. I sada krećemo u konzumaciju drugog dijela urbanističkog plana, to je područje Mala Makarska. Sada već smo imali jedan raspisan natječaj, poništili smo ga zbog veće ponuđene cijene vrijednosti, tako da
opet ćemo raspisati ove dane i idemo polako i u izgradnju tog dijela. Da. Spomenut je, recimo, i u govoru ministra Elića, spomenuti su i znači, na radovi i u Debeljaku. Debeljak je dobio zapravo novu zgradu dobrovoljnog vatrogasnog društva. Tako je. Jedan od rijetkih vatrogasnih domova, mi smo iz te mjere putem Agencije za plaćanje u poljoprivredi jedini u ovoj županiji dobili jedan od najmodernijih vatrogasnih domova. Mi ove godine sufinanciramo rad dobrovoljnog vatrogasnog društva u vrijednosti nekih 150.000 eura. To nisu mali novci, milijun kuna, ali stalno ulažemo i u opremu i u ljudstvo. Vatrogastvo nije samo za gasit požar. Vatrogastvo je grana ukupne civilne zaštite. Znate da sve ima više vremenskih neprilika. Znaju biti i poplave i plime. I svi, da ne govorimo i o tim požarima, tako da mislim da bi to trebalo još dizati na veću granu, još veću razinu, jer je to s obzirom na ove klimatske promjene itekako sve potrebnije. Nažalost, sve potrebnije. Ministarstvo je pomoglo i u uređenju ova dva vrtića. Tako je, u uređenju oba vrtića i u Sukošanu i u Gorici, tako da, je. Da, točno, to je lijepa pomoć. Ishođena su i sredstva za nastavak radova na ovoj kanalizacijskoj mreži i rekonstrukciji vodovodne, ovo što je preostalo mreže. Tako je, kao što sam i prethodno prije napomenuo, to su ovih 12,2 milijuna eura putem nacionalna plana otpornosti i oporavka i Hrvatskih voda. Tu smo se zaista svi uključili, i županija i naravno naše kolege iz općine Bibinje putem naše odvodnje. Hrvatske vode postoji, tu mogu zahvaliti naravno i samom direktoru Đurokoviću koji nas podržava već dugo ovim svim projektora zajedno sa svim tim svojim stručnim timom iz Hrvatskih voda i naravno gospođa Elizabeta Kos iz ministarstva koja je neizostavna ovoj cijeloj priči, ona ovaj dio vodi već dugi niz godina. Na svečanoj sjednici ste najavili zapravo i nadogradnju škole u Sukošanu. Sa čak, ako se ne varam, 8 učionica. Da, mi tu dokumentaciju pripremamo isto već nekoliko godina. Sada imamo informacije da ono u visokoj fazi. Vjerojatno će nešto, možda trebati nešto sitno preprojektirati. Suglasnost nadležnog ministarstva je dobivena, tako da puta naše Zadarske županije s kojom blisko surađujemo, nadamo se da će uskoro krenuti taj projekt. Spomenuli ste turizam koji sve više zapravo, koja je glavna gospodarska grana u cijelom našem kraju, sve više da ulazi u zaleđe. Znači, Debeljak postaje interesantan turistima, Gorica, Glavica i naravno ta spona poljoprivrednih proizvoda i stočarskih naravno koji dolaze direktno na more u Sukošu. Da, to su novi izazovi i tu moramo biti jako oprezni i pametni. Recimo ovo što mi sada radimo, taj seoski turizam, recimo Istra je to razvila još prije više od 15-20 godina. Normalna stvar, imali su bolje okolnosti, druge. E sada na takav način treba uvijek. Mi imamo dosta plodne zemlje, imamo dobrog vina, imamo dobre hrane za ponuditi i sve će se više težiti ka tom seoskom turizmu. Naravno da će ova mjesta uz more uvijek biti zvjezdica više, ali i puno zvjezdica ima i u našim zaleđima. Tako da ne možete, nekad je do prije 10 godina se to počelo razvijati samo u Debeljaku, a sada je sasvim sve jedno. Da li u Debeljaku, Gorici i Glavici, svugdje se polako. Znamo da u Debeljaku ima mali privatni hotel, jel? Da, ima mali, dakle ništa nije to još dovrženo kako bi trebalo biti, ali nadamo se da će i to ići. Da, to sigurno, kažem, to pokazuje koliki interes zapravo stranaca za našim zaleđem. Jer to je što se s Debeljaka ili Gorice s Glavice spustiti na plažu u Sukošanu? Sve to u 5 minuta, sasvim sve jedno i čak ljudi iz grada radije dolaze živjeti i u ta zaleđa jer je puno mirnije, može malo nešto i kre kuće i posaditi, a hrana je, evo, koliko će biti skupa, vidjet ćemo. Da, ko zna koliko će još narasti, nažalost, koliko god sad pokušavala naša vlada.
to sankcionirati, da tako kažem, ili bolje reći urediti da bude pristupačnije. Ove trenutne mjere su Bogom dane i tu možemo jedno biti zahvalni. Da, točno tako. No, nikad se ne zna kako će se razvijati rat u Ukrajini, ove druge stvari, blokade razno razne, što se žita tiče. Tako da vidjet ćemo, hrana postaje znači sve veća. Sve veća stavka u kućnom budžetu. Dobro. Što se tiče života u ovom kraju, idealno primjerice, evo, živite u Debeljaku, u miru Božjem, što se kaže, okruženi sa kućama, sa svojim okućnicom, a radite u Zadru ili radite u Sukošanu, idealna kombinacija. Idealna kombinacija, da. Što se tiče OPG-ova, imate ih dosta. Znači, većina ljudi je ipak se upisala u OPG-ove i nešto proizvodi. Debeljak je primjerice poznat po, ako se ne varam, sad, da li ću dobro izgovoriti, po strišnjama. Jesam dobro tako, rekao? Tako, strišnje, da. Ima dosta, dakle, svatko onaj ko raspolaže sa poljoprivrednim zemljištem može ući u upisnik obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, ali ono nije živjelo na način da se isključivo obitelji žive od toga. Jel? To je usputna djelatnost. Ja se nadam da će doći vrlo skoro da će obitelji baš živjeti od toga. Ali znate da biste od nečega živjeli trebate uložiti. Nije to, ne pada taj novac s neba ljudima da može napraviti konobu ili jedan hotelčić za bazenu ili nečemu da možete vi to preko noći izgraditi i od toga živjeti. Jeli? Ali imam naznake i u tom smjeru ima nekoliko obitelji koje planiraju malo to staviti na veću razinu. Rekao bi se da bi se moglo isključivo od toga živjeti. Jeli? A ovo sve usputno, znači OPG punovi su razvijeni u svim mjestima, Sukošanu, Debeljaku i Gorici i Glavici. Ima kod nas vlasnici nekretnina, gotovo, ako ne svaki drugi ima poljoprivredno zemljište. Da. Tako da ljudi se obrađuju, obrađuju se zemljišta, na neki način je to i rekreacija dobra, jel? Da. Ali, kažem, isključivi život od upravo toga još nije zaživio, ali vjerujem da će se i u tom smjeru brzo moći. Primjerice, posebice zato što je, kao što smo rekli, Sukošan postao gastro destinacija. Tako, zapravo. Imate puno poznatih restorana. To su Griblja, Guste, da ne nabrajamo sve ove koji su uz magistralu. A tu je i Marina, Zlatna luka, Biminje Sukošan koje donosi također goste, možemo reći, bolje platežne moći. Pa dobro, mislim, opće je poznato da je to Marina smještena na našem području, najveća na Jadranu. Nautički turizam je sve više atraktivniji i tu je gotovo više od 6 mjeseci ima tog prometa. Dakle, stalno se nešto vidimo i sada, evo, skoro nije još 10. mjesec, skoro 10. mjesec, vidimo po tim šeticama, već ima puno ljudi još u marinama. Inače, nautički turizam, jedriličari sad inače idu 9. i 10. mjesec, čak i do 11. ovisno o vremenskim prilikama. Da, tako da je svakako, ona je tu, nama je dobro došla i tako da zajedno jedno možemo bolje. Da. Kako je turistička sezona prošla? Je li ima još turista u Sukošanu? Turistička sezona je dobro prošla uz sve one pretpostavke i kritike na početku sezona. Ona je na kraju bila dobra. Da li je bila bolja od prošle godine, ne mogu točno tvrditi, ali nije bila lošija. Da. Znači, radi se o možda od 1% više gostiju nego prošle godine gdje koja je bila ova i čak i ona 2018. koja je bila top. Tako da možemo biti zadovoljni sa unčicima u turizmu. A što se tiče gostiju, Bibinje, Sukošan, ova naša mjesta uz more, bliže Zadru, imaju svoje tradicionalne goste koji dolaze već po 20 godina, neki duže još od prije rata i ne žele nigdje drugdje ljetovati nego baš tu. To je to. Ponekad se ja tim ljudima čudim kako to uvijek u isto mjesto dolazite, ali a s druge strane ima onih koji kritiziraju. Je li? To je uvijek tako bilo. Mi svugdje uvijek negdje možeš poći, negdje ti ljepše, negdje nije, ali to je na vlastitom izbor.
često gosti neki kaže ove vaše plaže, ovo more, to što imate vi, kao vi to pojma nemate šta imate najljepše na moru. A s druge strane, mi smo sami kritični, mi uvijek bažemo da to nije baš tako kako drugi kaže. Tako da to bolje ocjenjuju oni koji nisu od tu, nego mi koji tu živimo. Mi smo uvijek samo kritični. Mi bi uvijek htjeli više, htjeli bolje, gledamo kako susjed, ja želim biti bolji od susjeda, dobro je to, ali ne bismo trebali biti zavidni na taj način da je susjed bolji, jer ako je susjed bolji, onda i mene će činiti da ja isto budem konkurentan, da bude bolje. Dakle, ako nema konkurencije zdrave, onda nema ni konkurentnosti. Jel? Tako da, što više dobrih objekata i bolje ponude, svi skupa ćemo imati kvalitetnu uslugu. I kvalitetnije živjeti. Jel? To je ono što se kaže, evo, živimo na moru, a ne vidimo more. Jel? Prolazimo uz njega svaki dan, a ne primjećujemo ga. Jel? Tako rečeno, ali to stranci definitivno cijene i primjećuju. Ja bih još istaknuo jednu stvar koja je bitna za ponovni povratak tih gostiju, to je gostoljubivost ljudi ovoga kraja. Kad neko dođe, zaživi, možemo reći u Sukošanu ili u Bibinju, on uvijek ponovo dolazi. Da, to je tradicionalno, to je tradicija, to nije od jučer. Da. Dakle, naša mjesta se boljela baviti turizmom davno još prije rata. Jel? Tako. I to je krenulo postupno, malo po nalo, uz poboljšavanje usluge, uz kvalitetniji smještaj, pa i sve više gastroponuda, uz uređenje plaža. Opet kažem, moram istaknuti, uvijek mi malo zaostajemo, ali nastavimo biti u koraku s vremenom, jer jednostavno ne možete sve u nekoliko godina riješi. Sve ono što biste htjeli riješiti, ne. Znamo da ne rak rana, ta naša glavna plaža, nismo uredili, čekamo da prođe ta kanalizacija da se možemo i njoj posvetiti. Da. Ova aglomeracija koliko će doprinijeti još dodatnom turizmu, možemo reći? Ma naravno, to je osnovna infrastruktura. Dakle, kad se jedan put postavlja te sve cijevi dole što ide, onda možete ići i dalje. Možete ići naprijed, možete ići na uređenje. A ne možete sada jedno područje urediti, recimo Trgonja vrata, urediti, popločati, pa poslije sve to vaditi i stavljati, raskopavati i bacati i stavljati svu tu infrastrukturu. Aglomeracija će uistinu doprinijeti puno ovom kraju. Kažem, evo sad novih priključaka, čini mi se po 200-tinjak u Bibinju, 200-tinjak u Sukošu. Pa tako, bit će ih jedno 400, još 400, 500 više, ali ni ovaj ostatak projekta ne zaostaje. Da, da. Mi smo isto pri kraju, dakle, nama samo fali lokacijska dozvola za novi uređaj za pročišćavanje, dakle, radit će se novi uređaj za pročišćavanje, zato što ovaj nije u skladu sa evropskim normativama. Da bi mogli dobiti sredstva od Evropske unije, moramo podići stupanj pročišćavanja za jedan stupanj više. Da, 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 da. I to je naša jedina opcija, dokumentacija pri kraju, kako bi mogla biti spremna i za ostatak ovih naših faza, kako bi do 2026. 2027. svi objekti bili priključeni na odvodnju. Da, to je krasno. Znači, prvo da tako kažem u šali, prvo moramo podzemlje urediti, pa onda tek uljepšati to. Što je najgore, puno novaca, a ne vidi se. A ne vidi se. Da, točno tako. Gospodin Martinac, hvala vam lijepa na zanimljivim informacijama. Hvala i vama.